Pa radi se zapravo o projektu multisenzoričkog vrta učeničkog doma Podmurice u Rijeci i multisenzoričkog u smislu jednog prostora krajobrazno uređenog koji cilja na sva čovjekova osjetila. Budući da su neki od partnera projekta bili Udruga invalida grada Rijeke i Društvo slijepih Primorsko-goranske županije, naglasak je bio i na nekim drugim osjetilima, možda malo više nego u drugim parkovnim prostorima. Tako da je to prostor koji je bogat biljem, to je prostor koji ima neke svoje segmente koji služe za boravak djece, za dječju igru, za boravak učenika iz doma, za boravak lokalnog stanovništva kojem je u nekom režimu otvoren. Naime, radi se o prostoru koji je privatan, međutim otvoren je na korištenje svaki dan od 9 do 18 sati ljudima iz kvarta ili bilo kome iz grada Rijeke. Moja uloga je bila u tome što u principu projekt nastaje u suradnji učeničkog doma sveučilišta Washington u Sijetlu pod vodstvom profesora Daniela Winterbottoma, koji ovakve tipove projekata već zapravo godinama radi po svijetu. I mene i još jednog kolege koji smo u kontakt sa sveučilištem iz Amerike došli zapravo preko nekog prošlog projekta, preko faksa, preko studija krajobrazne arhitekture u Zagrebu. I profesor kad dođe u neku zemlju ima projekt, onda su mu potrebni asistenti, profesionalci, operativci, tako da tu ja zapravo nekako upadam u priču. Osim nas dvojica, u timu smo imali Luku Jelušića, koji je iz Rijeke, koji je jedan jako poznat zapravo dizajner drva i krajobrazni arhitekt, trenutno živi i radi u Švedskoj. Pa smo zapravo nas trojica činili nekakav mentorski tim, a ono što je zapravo najvažnije naglasiti je da je sve što vidite iza mene u principu izgrađeno rukama studenata. Znači, to je ta poanta design and build projekta, projektiranje, a onda je izvedba uz naravno neku profesionalnu pomoć, ali zapravo jedan kompletan projekt na kojem studenti mogu savladati sve dijelove struke. Dakle, ovo iza je faza iz 2016. a pokraj mene je faza iz 2017. Mi smo 2016. napravili master plan čitavog ovog tu prostora i zapravo se nekako zaključilo da bi to trebalo ići u dvije faze, što zbog vremena, što zbog nekih drugih razloga. Ovo iza, ta kućica na drvu, struktura, pergola, staze i biljni materijal i dječje igralište koje iza toga je nastalo 2016. na jesen u jednim zapravo jako zeznutim uvjetima, pošto je to bila najkišnija jesen od kad se mjeri i vrijeme u Rijeci. A ovaj drugi dio onda koji je malo više fokusiran na korisnike samog doma, na učenike, koji služi kao nekakav prostor za sastanke, prostor za nekakav intimniji boravak sa nekim plohama zidnim gdje se oni mogu izraziti, bilo u tekstu, bilo likovno, je nastao 2017. Dakle, lani isto u tom ljetnom / jesenskom terminu. Pa evo, naš multisenzorički vrt je sada dovršen, odnosno 2017. dovršen, ali ona razlika glavna koja se može i sada vidjeti je da je vegetacija puno bujnija, da je ono što je bilo planirano i zamišljeno, da je sada se može osjetiti i mirisom i gledanjem, ali i dodirom. Ono što je zanimljivo u našem vrtu, čije uređenje počelo još 2010. u svom prvom dijelu sa profesorom Winterbottomom i suradnicima, sada je zaokružena jedna cjelina. Dakle, osim uvodnog dijela sa sjenicom, začinskog vrta unutar doma, maslinikom, ovdje imamo i taj sad multisenzorički vrt koji se može koristiti i koji povoljno djeluje na razvoj naših učenika. Naravno, tu su i naši partneri, kao što je Društvo tjelesnih invalida grada Rijeke, Društvo slijepih i slabovidnih osoba, dječji vrtić, ovaj odjel na Podmurvicama i mjesni odbor Podmurvice, zajedno sa još drugim partnerima, odsjekom za pedagogiju na Filozofskom fakultetu u Rijeci i kineziološkim studentima kineziologije, uređen ovaj dio vrta. Ono što je specifično za vrt je da pokriva sva osjetila i ono što se prije 2 godine kad smo se sreli nije moglo osjetiti, sada evo imamo, kažem, i taj dio pobuđenih osjetila što nažalost ne možemo kamerom, zato pozivam sve ljude da ga dođu pogledati uživo.